Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Biti će zaista buran tjedan jer imamo jednu veliku ekskluzivu, a isto tako ćemo tijekom cijeloga tjedna pozivati Hrvatice i Hrvate na veliku prosvjednu šetnju koja će se održati u subotu za Hrvatsku i protiv ratifikacije Istanbulske konvencije. Večeras je prva emisija o tome i zaista mi je zadovoljstvo u našem studiju pozdraviti doktoricu Željku Markić, predsjednicu udruge U ime obitelji. Gospođo Markić, dobar vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Isto tako, zadovoljstvo mi je također pozdraviti u našem studiju po prvi puta profesoricu Ivanu Foretić, voditeljicu odjela za majčinstvo i obitelj udruge Vigilare. Profesorice Foretić, dobra večer i vama. Dobra večer i vama. Doktorica Markić je doktorica medicine, profesorica Foretić je profesorica povijesti i fonetike, ona je ujedno i teologinja, ali ono što mi je najljepše od svega ovdje sada reći, i jedna i druga su ponosne majke čak četvero djece. Gospođa Markić ima 4 sina, a gospođa Foretić ima 3 sina i jednu kćer. Eto, meni je to zaista zadovoljstvo i ovo je prava Hrvatska, ovo je Hrvatska koja nije zastupljena u mainstream medijima. Međutim, eto, mi nismo zagovornici fake news, mi promoviramo istinu i istinu ćete naročito o Istanbulskoj konvenciji čuti večeras. Idemo najprije na uvodni prilog kolegice Mateje Jozelić. Nasilno nametanje ratifikacije Istanbulske konvencije moglo bi skupo stajati premijera Andreja Plenkovića. Prođe li ratifikacija u Saboru, Plenković to može zahvaliti ideološkom taboru koji nije HDZ-ov, a stranku je sada i definitivno učinio nevjerodostojnom. Ovo je samo točka na i u nizu poteza koji nisu zapravo pitanje Andreja Plenkovića, nisu čak niti pitanje HDZ-a, niti razvoja buduće političke scene, već su pitanje hrvatske budućnosti. Bojazan u loše namjere Andreja Plenkovića prva je u Hrvatskom državnom saboru izrazila zastupnica Bruna Esih, još u siječnju prošle godine. Ovaj prijedlog zakona, kao što smo čuli, već je usklađen sa Istanbulskom konvencijom koju Hrvatska jest potpisala, ali kako smo čuli nije ratificirala. I kao takva ona nije obvezujuća. A k tome ona u mnogo čemu, bar tako osobno smatram, jest i sporna i mislim da bi trebala biti sporna ne vama, naravno, nego bar ovom dijelu sabornice. Ako ništa drugo, zbog uvođenja termina roda, odnosno rodne ideologije. Smatram da se niti jedna stranka, dakle, ne bi smjela i mogla nazivati demokršćanskom, koja bi pristala na uvođenje takvih definicija. Replicirajući SDP-ovoj Romani Jerković, zastupnica Esih upozorila je da Istanbulska konvencija na mala vrata ulazi u Hrvatsku i to zahvaljujući Plenkoviću, koji je tada još bio u koaliciji s Mostom. U konkretnom slučaju Bruna Esih prvi je puta glasovala suprotno stajalištu kluba HDZ-a, a u međuvremenu je klub i napustila. Predsjednik HDZ-a zastupa pozicije i stavove i političke ciljeve SDP-a, HNS-a i lijevo-liberalnih udruga. I smatram da je to veliki problem radi toga što to ukazuje na jedan deficit demokracije, da jedan veliki dio birača koji su gospodina Plenkovića izabrali za svog političkog predstavnika, vezano za Istanbulsku konvenciju, ostao bez svog političkog predstavnika. Kada je Plenković za takozvani 8. mart najavio ratifikaciju, na noge su se digli HDZ-ovci od Osijeka do Splita. Ovo je sasvim sigurno kraj njegovog političkog leadershipa, jer načinom na koji je to pokušao učiniti zaista gubi vjerodostojnost na koju se je pozivao. Međutim, uslijedilo je promptno gušenje pobune. Unatoč drukčijoj volji članstva, HDZ-ovi foteljaši brzo su počeli tumačiti kako je Istanbulska konvencija sjajna stvar. Kontroverzni Josip Đakić čak je izjavio da je to kruna zaštite ženskih prava, a urnebesni podsmijeh javnosti izazvala je splitska HDZ-ovka Danica Baričević, koja smatra da konvenciju ne treba niti čitati, jer je dovoljno vjerovati predsjedniku, velikom vođi Andreju.
U slučaju ratifikacije da je to i početak kraja HDZ-a kao takvog i da se zapravo u tom slučaju mi približavamo talijanskoj sceni. Vidimo što se dogodilo na izborima, da dvije klasične, nekonzervativne, dvije stare stranke nisu više u stanju napraviti veliku koaliciju. Uz SDP koji je u raspadanju i u krizi, mislim da bi nakon ratifikacije i HDZ mogao krenuti istim putem i zapravo da u tom slučaju ulazimo u jednu političku neizvjesnost. Zanimljivo je da Andreju Plenkoviću medijsku potporu daju uglavnom osvjedočeni mrzitelji HDZ-a i politike doktora Franje Tuđmana. Razumijevanje za premijera ima čak i Radojka Milosavljević, udata Borić. Ljevica doslovce likuje i Plenković je postao njihov heroj. Plenković kao lider prošlo svršeno vrijeme, on nema više pozitivno ništa ponuditi. Zapravo s njim i on sam može ići kao političar samo silaznom putanjom što se hrvatske politike tiče nakon niza ovih poteza. HDZ s njime može ići samo silaznom putanjom. Priča o ratifikaciji Istanbulske konvencije nije posve slučajno lansirana baš za 8. mart. Nastala je u kuhinji bivšeg Josipovićevog, a sada Plenkovićevog medijskog savjetnika, Krešimira Macana. Plenković je najavom ratifikacije pokušao prikriti negativno izvješće Europske komisije, a zauzvrat je dobio pobunu, čak i u vlastitim redovima. Paradoks je da je sve osmislio Macan, koji se svojedobno promovirao kao otvoreni seksist s izrazito muško-šovinističkim porukama. Ovo jest situacija koja potencijalno ima vrlo opasan razvoj za Hrvatsku, a to je kaos na političkoj sceni, gdje vi više ne znate pod kojom maskom koga dobivate i tko vam ga je poslao. Plenković se ovoga puta ipak malo zaigrao. Protiv sebe je dobio crkvu, sve relevantne braniteljske i konzervativne udruge, istinski nevladin sektor koji je jedinstveniji nego ikada. Naša građanska inicijativa Istina o Istanbulskoj želi artikulirati mišljenje onih hrvatskih građana koji su nezadovoljni i neugodno iznenađeni najavom premijera Plenkovića da će Hrvatski sabor ratificirati Istanbulsku konvenciju. Kao što je već rečeno, mi koji smo protiv Istanbulske konvencije nismo to zbog toga što ne bi podržavali napore Hrvatske države oko sprječavanja nasilja nad ženama i nasilja u obitelji, već zato što se u samoj Istanbulskoj konvenciji krije, odnosno čak je vrlo očita takozvana rodna ideologija. Budući da mišljenje političara, ako se usvoji Istanbulska konvencija, neće odražavati mišljenje većine hrvatskih građana, jedini način da demokratski odlučimo o tom pitanju je referendum. Građanska inicijativa Istina o Istanbulskoj uspjela okupiti impresivan broj udruga koje će ove subote demonstrirati u Zagrebu. Prosvjedna šetnja protiv ratifikacije antikršćanskog, antivjerničkog i protuprirodnog dokumenta krenut će s takozvanog trga žrtava fašizma. Hrvatice i Hrvati okupit će se ispred središnjice HDZ-a točno u 11 sati i krenuti prema trgu Svetoga Marka. U prosvjednoj povorci očekuje se više desetaka tisuća ljudi iz cijele države. Evo, kao što ste vidjeli, dragi gledatelji, ovo je večer dama u bujici iz razloga jer smo namjerno i u uvodnom prilogu vidjeli gospođu Starešinu, gospođu Esih, gospođu Pavlović. U studiju su dvije dame, a očekujemo i telefonska javljanja dvije dame u emisiju. I sve one su vrlo kritične prema najavljenoj ratifikaciji konvencije. Gospođo Markić, dajte da na početku odmah razjasnimo jedan spin ili ne znam kako da to nazovem. Nakon što je doživio pobunu od Osijeka do Splita, predsjednik HDZ-a Plenković odjedanput uvjerava svoje dužnosnike da rodne ideologije nema u dokumentu koji se zove Istanbulska konvencija. Dajte ih vi sad podučite malo o tome i da čujemo o čemu je tu zapravo riječ. Pa, radi se o tome da je hrvatsko zakonodavstvo uvelo sa siječnjem ove godine 48 mjera koje postoje u Istanbulskoj konvenciji su već primijenjene u hrvatskom zakonodavstvu. Dakle, prva i najvažnija stvar kada govorimo o ženama, djeci, o žrtvama nasilja jest da mi sada sve ono
gotovo sve što je u Istanbulskoj konvenciji imamo u hrvatskom zakonodavstvu. Da li je to dovoljno da bi se štitilo žrtve nasilja, da bi se sprečavalo nasilje? Nije. Ali ne zato što ne bi postojalo u zakonima, već zato što se ti zakoni nedovoljno dobro primjenjuju i provode. Vi imate u Hrvatskoj desetke tisuća djece koja ne dobivaju alimentaciju, iako na to imaju zakonsko pravo. Zašto? Zato jer je sustav tako posložen da je kompliciran, da je složen i da te žene i njihova djeca, najčešće se o njima radi, ne mogu dobiti ono na što im zakon jamči. Prema tome, ova konvencija nije vezana za, ona neće osigurati dodatnu zaštitu žena i djece. Ona ima tri elementa koja su sporna. Oni su sporni nama, oni su isto tako sporni velikom dijelu država članica Europske unije i država članica Vijeća Europe. Dakle, ovo nije neka sad izmišljotina unutar Hrvatske, šta smo se mi sjetili da nešto nije dobro, to je nešto o čemu se već 10 godina raspravlja na razini Europske unije i Vijeća Europe. Vode se borbe oko toga. Prema tome, ovi svi stavovi koje mi ovdje iznosimo su vrlo legitimni, utemeljeni, znanstveno točni. To što premijer zloupotrebljava javni prostor i medije da bi uporno ponavljao neistine i tako otežavao građanima da donesu informirani sud, to je druga stvar. Dakle, tri su problema. Jedan je prvi problem, ja bih rekla da je najvažniji, on je vezan za činjenicu da ova konvencija po prvi puta definira, a ona je obvezujuća, ona se mora primjenjivati na sve hrvatske zakone, ona je iznad hrvatskog ustava. Ona kaže da rod, u Europskoj uniji postoji konsenzus oko toga da se termin rod koristi za muško i za žensko. Dakle, muški i ženski rod. To je binarni sustav. Imaš muški rod i muški spol, ženski rod i ženski spol. U ovom dokumentu po prvi puta se rod i spol odvajaju. Dakle, rodna teorija, koja je samo teorija, se nameće kroz jednu konvenciju i ona time postaje ideologija. Nju se ne može propitivati, ona nije dokazana, tvrdi se da je to društveni konstrukt. Ta teorija postoji. Ko nju želi vjerovati, to je ok, ali ona se ne može nametati kroz zakon, kroz konvenciju u hrvatsko obrazovanje, u hrvatsko pravosuđe, u hrvatsku kulturu, svim vjerskim zajednicama. Jel to znači da bi mi svi trebali biti suglasni da osoba, muškarac ili žena, određuje sam kojeg je on roda. Dakle, nije spol zadan, već je on samo jedna od dimenzija čovjekovog života. I učinci koje ta konvencija, primjenjivanje rodne ideologije, ima u školama, i mi to vidimo u zemljama Sjeverne Europe, u Španjolskoj, u Francuskoj, gdje se ona uvodi u obrazovni sustav, gdje se djecu u stvari podučava, unosi se nesigurnost u to kakav je njihov identitet, jako je jedan ozbiljni problem za roditelje. Druga stvar je da konvencija obvezuje onu državu, dakle koja ju ratificira, da mora izdvajati određena sredstva za određeni način zaštite žena, a to je da civilne udruge moraju sudjelovati u vođenju politike prema žrtvama nasilja i trebaju za to biti financirane. Gospođa Šuica je rekla da se treba u proračunu za sljedeću godinu izdvojiti, znate koliko? Milijardu kuna. Milijardu kuna, a pritom Za Sarnavke, Radojke i ostale. Za lijevo liberalne udruge koje će netko, dakle ta komisija Grevio, će reći koje to mogu biti udruge, kao što sada postoje neke institucije u Hrvatskoj koje kažu kad se udruga u ime obitelji prijavi da ju se stavi recimo jedan registar udruga koje se bore protiv diskriminacije. Mi se, na primjer, borimo protiv diskriminacije žena koje su majke, koje se ne mogu vratiti na svoje radno mjesto zbog majčinstva. Dakle, imamo u svoju udrugu i u svoj statut uključenu borbu protiv diskriminacije, ali nama se kaže ne, mi vas ne priznajemo da se vi time bavite. Dakle, na primjer, naša udruga ne bi mogla sudjelovati u jednom takvom projektu, najvjerojatnije. Prema tome, vi ćete državnim novcem, milijardom kuna davati udrugama za koje se već 20 godina iz državnog budžeta dobivaju novac da bi štitile žene, a koje danas nama kažu da nema zaštite žena bez Istanbulske konvencije. Pa dobro, što su radili 20 godina na budžetu? Druga stvar, ne postoji analiza koji dio novca koji Hrvatska do danas je izdvajala, koji dolazi do tih žena? Milijarda kuna. Pa to je dovoljno da se izgrade kuće, stanovi, da se vrtići, da se tim gospođama i njihovoj djeci pomogne. Dakle, I treća stvar je Grevio. To je tijelo u kojem ima sjedi 10 žena iz različitih država, Turske, Crne Gore, Srbije. Dakle, 10 žena koji su sve
u stvari su se bavile rodnom ideologijom i o rodnoj ideologiji imaju isti stav kao gospođa Rada Borić ili gospođa Sarnavka. I one, to tijelo će imati priliku Hrvatskoj davati upute kako ona treba provoditi svoje zacrtane politike. I oni će reći kome ide milijarda. Oni će reći kome ide milijarda, oni će kontrolira, dakle, kako se kroz hrvatsko pravosuđe provodi rodna ideologija, kako se u hrvatskim obrazovnom sustavu to provodi. Oni će biti ti koji će nama objašnjavati. Dakle, to je apsolutno atak na hrvatsku suverenost. Znači, milijarda za Radojku i Sarnavku, ali nema za borbene zrakoplave. Krasna nam je država, no dobro, to je druga tema. Gospođo Foretić, vi ste meni prije pripreme, zapravo za vrijeme pripreme emisije rekli da vi želite ovdje govoriti prvenstveno kao majka. Tako je. Što vas kao roditelja, kao majku, jer ono roditelj jedan i roditelj dva, to je za mene, to mi ne priznajemo. Što vi kao majka, što vama kao majci smeta u toj najavi ratifikacije Istanbulske konvencije? Više stvari, zapravo je puno toga sporno. Prva stvar, kroz cijelu Istanbulsku konvenciju provlači se ta stalna potpora kako se moramo riješiti stereotipnih rodnih uloga. Mene to brine jer ja kao majka četvero djece koja sam svjesno ostavila sa dva fakulteta mogućnost zaposlenja i odlučila ostati kod kuće, mene gledaju kao nekakvu tradicionalnu majku i taj stereotip majke, odnosno njihovom roditelja jedan, ja ću možda biti neostvarena, nazadna, neispunjena ili ne znam što. Svoju ću djecu odgojiti na jedan način, a djeca će me, ako budu indoktrinirana u školi, pitati mama, pa čemu to sve, zašto? Kakav to novi stereotip, ako rušite jedan stereotip i želite ga promijeniti, morate izgraditi neki novi. Kakav će biti taj novi? Kakva će biti ta druga poželjna žena? Karl Marx rekao je da će žena biti oslobođena, slobodna tek onda kada se riješi obitelj, kada se uništi obitelj. Nije ni čudo da su danas ove ultraljevičarske feministkinje zapravo sve usredotočene na to da razore brak, da razore ženu i muškarca koji su zajedno u bračnoj zajednici i da razore njihovo zajedništvo sa djecom. Mene to brine, jer to je stanica svakoga društva. Ako stanica nije živa, znamo da se društvo ruši. Druga stvar koja me brine je ta što će to ući u obrazovanje. Moja djeca kada budu došla iz škole će mi reći, ne znam, mama i tata, bilo je sporno to i to. Ja ću doći do učitelja i učitelj će se naći između dvije vatre. Čemu to? Zato što znam i ovako krećem se među ljudima da nije ta neugoda samo nama roditeljima, nego i onima koji rade u prosvjeti. Kako će se oni prema tome postaviti? Bili oni vjernici ili ne? Ako su protiv Istanbulske konvencije, naći će se u jednoj vrlo neugodnoj situaciji. Treća stvar je ona koja se sad tek pojavljuje, nekome se to čini glupo, ali je vrlo bitno u zapadnim zemljama, čak i u Americi, da će seksualni predatori zapravo dobiti na pladnju jedan široki raspon zlostavljanja djece, tako mogu reći. Ja znam da ovi ultraliberalni ljudi imaju možda manji problem jer nemaju djece većinom, jer žive možda u boljim četvrtima grada, ne koriste javne WC, imaju svoj stil života, ali tu smo i mi obični ljudi, obični roditelji čija djeca idu u grad na škole, fakultete, moraju koristiti javne WC. I sad taj strah da će u WC ući osoba suprotnog spola prerušena u spol moga djeteta i da će ga tako moći zlostavljati, zapravo mi čini ne samo neugodu, nego jedan, ne ni strah toliko, nego bijes. Zašto? Čemu to? Zašto? U državi u kojoj mi, narod, trebamo imati vlast, a ne politička elita. Zašto bi nametao meni netko od ozgor nešto što ja ne želim? Ne samo ja, ne ja, ne Željka Markić, ne Velimir Bujanec. To su ljudi, to je običan narod. U ovom prosvjedu se ne radi o nekakvim udrugama. Ovo je prosvjed za svakoga čovjeka, svakoga doslovno koji je ikada susreo neko dijete i želi mu dobro, a vjerujem da to ljudi žele. I treća stvar me brine to što 0,01% ljudi koji vode svoj stil života, imaju svoje brije u glavi, želi oblikovati svijest naroda po nekakvom svom čeifu, nekako što oni misle da je pravo. Mene to smeta. Slobodno živite svoj život. Vi ako kažete, gospodine Bojanec, da ste vi transvestiti, da vi želite tako živjeti, široko vam polje, ali pustite moju djecu na miru. Ja ne želim. Znam da ne želite, ali hoću reći, karikiram. Zašto me zlostavljaju? Znam to neke koje mislite. Čak su se neki pojavili, evo, nažalost, i u HDZ-u. Očekivali smo ih, ne znam, na braniteljskim skupovima u žutim zengama,
mislim na Đakića. Sad ga možemo očekivati u potpeticama, jer je rekao, u štiklama, jer je rekao da je Istanbulska konvencija kruna zaštite ženskih prava. Ali ovo što je... Znači, Đakić od žutih zengi do štikli u ali, Saboru. Ali ovo što je gospođa Foretić rekla, mi smo sad prodiskutirali sadržaj konvencije, što je u njoj sporno i jedna analiza koristi i šteta te konvencije jasno pokazuje da će korist od te konvencije neće imati žrtve nasilja. Jedinu korist mogu imati političari koji se dodvoravaju Europskoj komisiji i udruge koje će dobiti jako puno novaca i koje su najglasnije u zagovaranju. A te udruge nisu udruge koje se bave radom, koje pomažu tim ženama, koje stvarno kažete, evo gle, oni su se žrtvovali, rade za te žene. Ne, to su udruge koje najvećim dijelom funkcioniraju kao parapolitičke organizacije. Na telefonskoj liniji u Zagrebu mislim da imamo gospođu doktoricu Ljerku Mintas-Hodak, bivšu HDZ-ovu potpredsjednicu vlade i ministricu za eurointegracije, sada zastupnicu u Zagrebačkoj skupštini, inače profesoricu na Zagrebačkoj visokoj školi za ekonomiju i menadžment. Doktorice Hodak, dobra vam večer. Dobre večer vama i vašim gostima. Čuo sam, evo danas sam se čuo i sa gospodinom Zvonimirom Hodakom, moram reći, odao mi je tajnu, rekao je da se spremate na prosvjed u subotu, da ćete se priključiti ovoj inicijativi Istina o Istanbulskoj konvenciji i da ćete biti s njima u toj prosvjednoj šetnji od takozvanog trga žrtava fašizma do trga Svetog Marka. Zašto ste se odlučili odazvati njihovom pozivu? Pa dobro vam je rekao, to sam odlučila pa zbog toga što mi se čini da je ova histerija koja je stvorena oko Istanbulske konvencije tolika da je doista potrebno pokazati da mi koji mislimo drugačije nismo budale, nego da smo jako dobro informirani o cijeloj situaciji. Naime, prije svega bih htjela reći da i bez Istanbulske konvencije se svi mi zalažemo za suzbijanje diskriminacije žena, djece, mladih i uopće svih ljudi. Jel? Ali prvenstveno bi država trebala provoditi zakone koje već ima i propise kojima štiti zapravo i preventivno i represivno svih od nasilja. Međutim, ja sam i bez preporuke premijera pročitala ovu Istanbulsku konvenciju i to ne samo jedan puta. I uz to što ona sadrži dobre odredbe o zaštiti žena od nasilja, ona na mala vrata zapravo uvodi u hrvatski pravni, obrazovni i društveni sustav rodnu ideologiju. Makar to gospodin Đakić i neki HDZ-ovci koji očito nisu pročitali, javno negiraju. Jel? U toj konvenciji rodni identitet razdvaja zapravo spol od roda i dovodi do toga da muški i ženski rod više nisu utemeljeni na biološkom spolu, nego su tako nekakav društveni konstrukt, recimo. Ja. I moje zamjerke su upravo one koje smo čuli sad i od ovih vaših gošći. Prvenstveno one su vrlo, vrlo opasne u obrazovnom sustavu. I da ja to ne govorim samo iz svojeg nekakvog razmišljanja, ja vam mogu ovdje reći da sam se dobro informirala i da zapravo i Znanstveno vijeće za obrazovanje i školstvo Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti je u svojoj izjavi od 11. prosinca 2017. godine se oštro usprotivilo zapravo toj rodnoj ideologiji u Istanbulskoj konvenciji i kaže: ukazujemo da školska izobrazba s pozicija žena i muškaraca u društvu ne smije biti usmjerena na negiranje muško-ženskih, spolnih i svih drugih posljedičnih razlika jer su one biološki, evolucijski, anatomski i funkcionalno zadane. Jel? Prema tome, taj rodno-neutralni odgoj oduzima zapravo pravo svakom roditelju danas, ako se Istanbulska konvencija ratificira, da samostalno odgaja svoje dijete ako su kršćani u skladu sa recimo kršćanskim uvjerenjima, što dovodi zapravo u pitanje i samu slobodu vjere u Hrvatskoj, a to je protivno i Vatikanskim ugovorima i uopće osnovnom ljudskom pravu, pravu na slobodu vjere. Ja. Zatim to može izazvati brojne pravne probleme, da se recimo žena deklarira muškarcem i s drugom ženom sklopi brak i onda mogu usvajati djecu po postojećim propisima. Dakle, stvara se jedna opća pravna zbrka. Pitanje za vas dodatno. Vi ste eto, bili vrlo ugledni i cijenjeni u vrhu HDZ-a.
Kako ste vi doživjeli evo držanje jednog dijela stranke koji naprosto želi demokršćanskoj stranci nametnuti nešto što nema veze sa demokršćanstvom, a kamoli kršćanstvom? Nekad smo imali detuđmanizaciju, a sada izgleda da se događa nekakav novi antivjerski pokret unutar HDZ-a, zapravo u njegovom vrhu, gdje su obični ljudi, mali ljudi, članovi ogorčeni, a vladajuća elita u stranci zapravo nameće nešto što je protuprirodno njihovim glasačima. Pa u tom vrhu stranke, kao što se sad ipak pokazuje, ima za moj pojam barem tri kategorije ljudi. Ima onih koji su liberalnih uvjerenja i takvih je uvijek bilo u HDZ-u. I oni su naravno vrlo skloni ratifikaciji konvencije jer smatraju da je to vrlo progresivno i dobro za njih i da će time steći na imidžu. Ima oni koji su doista demokršćanskih uvjerenja i to su imali snage i hrabrosti javno izreći. A ima jedan dio oportunista kao i u svakoj stranci koji će zapravo glasovati za konvenciju zato jer se to mora javno da bi sačuvali neke svoje interesne pozicije i da bi naprosto se pokazali da su oni dobri podanici stranke. Mene začuđuje najviše reakcija samog premijera koji je dopustio da mu SDP, koji za vrijeme dok je bio na vlasti nije stavio tu Istanbulsku konvenciju na ratifikaciju, da sad pod pritiskom SDP-a i ljevičarskih krugova stavlja to na ratifikaciju i na neki način prisiljava svoje članstvo da mora glasovati za ratifikaciju, umjesto da pusti, ako ništa drugo, ako je već pritisnut od strane Europe i Europske unije da se u ratifikaciju ide, da ih onda barem pusti svoje članstvo da glasuje po savjesti. Moram vam reći da evo ova mala stranka Bandićeva Rada i solidarnosti u čijem klubu ja sudjelujem u gradskoj skupštini, jel, je imala toliko hrabrosti i korektnosti da je dopustila u sličnim situacijama kad se glasovalo o nekim dokumentima u kojima je bila prisutna ta rodna ideologija, da svatko glasuje prema vlastitoj savjesti. Pa mislim da bi to trebao dopustiti i Plenković u Saboru, a zapravo pravi test bi se vidio tek kad bi se moglo glasovati tajno po savjesti. Onda bismo doista vidjeli da li naši predstavnici u koje smo izabrali u Saboru bi bili skloni ratifikaciji te konvencije ili ne. Gospođo Mintas Hodak, hvala vam od srca na javljanju u Bujicu. Trajao bi ovaj razgovor i duže, ali nemamo toliko vremena. Imamo još jedno javljanje. Uskoro se nadamo da ćemo vas vidjeti u studiju, jer to žele naši gledatelji. Hvala vam lijepa. Gospođo Markić, evo, možemo ovo komentirati. Vi ste, razgovarajući s našom kolegicom Jozelić prije 2-3 dana, rekli da Plenković zapravo ucijenjuje ljude u HDZ-u, da im prijeti da neće biti na listama za Sabor ako ne dignu ruku za ratifikaciju. Otkud vam te informacije? Mislim, ja sam rekla da je prilično jasno da se gospodin Plenković ne ponaša demokratski. Dakle, sve one priče koje nam je govorio o tome da trebamo u Hrvatskoj primjenjivati europske standarde, on sada to ne radi. Zašto to kažem? Zato što kao prva stvar, on sama komunikacija njegova prema nama kao građanima je bahata i nije utemeljena na argumentaciji. On je diskvalificirao u maniri Zorana Milanovića sve one koji se ne slažu sa njegovim mišljenjem. Poručiti jednom uglednom poduzetniku iz Velike Gorice, gospodinu Matiću, koji je jedan bio od osnivača HDZ-a, gospodin Plenković je ušao u HDZ 2011. Ako dobro pamtim. Čovjeku koji je iznio svoj stav na njihovoj obljetnici 28. godišnjice HDZ u Velikoj Gorici. Poručiti mu, kolega Matiću, vi si pročitajte Istanbulsku konvenciju, onda nama svima protumačiti da one koji smo ju pročitali ju nismo shvatili, pa će nam ju on protumačiti. Onda reći da mi živimo svi u percepcijama. Na taj način se odnositi prema članovima akademije, dakle Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, prema 19 hrvatskih biskupa koji su jasno rekli da neće podržati ratifikaciju zbog rodne ideologije, prema intelektualcima, prema evo nama dvijema, obrazovane smo, znamo čitati, ozbiljno govorimo, brinemo se za svoje obitelje, ne samo za svoje obitelje, brinemo se za svu djecu u Hrvatskoj. I još jedna stvar. Gospodin Plenković
je pokazao takav žar, za nametanje ove konvencije, ideološkog pitanja jednog, ideologije Hrvatske, kakav mi nismo vidjeli niti u borbi protiv korupcije, niti u borbi protiv odlaska ljudi iz Hrvatske, niti za zaštitu blokiranih. Dakle, mi nigdje nismo u ovih godinu dana... Čemu to, gospođo Foretić, dodvoravanje tim lijevo-liberalnim krugovima od strane Plenkovića? Evo, što vi mislite o tome? Ja nisam političarka, majka sam, ali samo vidim i nadovezala bi se na gospođu Markić. Kad bi se taj žar uložio za zaštitu žena koje su u utrobi, mi ne bi imali problema s demografijom, mi ne bismo imali problema sa odgojem, ne bismo imali problema sa obrazovanjem, stvari bi tekle drugačije. Ja se bojim da ako se nešto što je samo teorija i što se silom provodi i time postaje ideologija, počne provoditi na ovakav način kao što to čini gospodin Plenković, da to neće biti dobro, jer takav trud da je uložen u pravo za život, odnosno pravo jedne trudnice, znamo da se selektivno najviše pobacuju djevojčice, primjer, u Kini, u Indiji. Kad bi se takav trud uložio u spašavanje žena i ženskih života i pravo na život jedne žene koja je u utrobi, Hrvatska ne bi išla ovim putem kojim sada ide, a to je put da postane jedna velika grobnica nerođene djece. Ne samo to, kada bi se, da mi vidimo da se poduzimaju sve one mjere koje su potrebne za žene. Najveći broj diskriminacija koje se odvijaju u odnosu na žene prema izvješćima pravobraniteljice su vezane za radno pravo. Dakle, da žena koja ode... Zašto im ne daju slobodnu nedjelju i subotu? Pa evo, pa mi kad su već takvi europejci po uzoru na Austriju, recimo. Hrvatska, tako je, Hrvatska ima jedan od najlošijih zakona koji omogućuje da radnica mora raditi nedjeljom u trgovini, a da je zato poslodavac može platiti samo 1 kunu više. Druga stvar, najveća diskriminacija u Hrvatskoj je upravo u odnosu na žene koje se odlučuju biti majke i jedan veliki dio njih se ne može vratiti na posao, izgubi ugovor, a ako se vrate na posao, one često ih se stavlja na niže plaće i niža po odgovornosti mjesta. Dakle, a interesantno je da je, oprostite gospođo Markić, to naročito prisutno u stranim trgovačkim lancima kojima se ne usude političke elite, recimo Martina Dalić, na primjer. Pa ona se ne smije usprotiviti nekome iz Iska ili nekog drugog stranog lanca, jer s njima ona mora biti dobra. Plenković s njima mora biti dobar. Oni se moraju s njima taliti. Dakle, korupcija je u pitanju. Ali osim ovog što ste vi rekli, slažem se, jest. Za mene isto tako jako mučno gledati kako se na neki način lome ovi zastupnici u HDZ-u, pritisak koji se radi na ljude. Dakle, mi smo vidjeli da su žene, dakle, Katarine Zrinske, dakle, udruge stranačke HDZ-ove, da je ministrica Murganić, koja je predsjednica te udruge, rekla da su se jednoglasno odlučili, da su se po cijeloj Hrvatskoj javljale žene koje su članice te udruge, rekla da to nije istina. Imamo jednu i na liniji. Idemo sada do Makarske, gdje nas čeka jedna izuzetna gospođa, magistrica Gordana Turić, utemeljica HDZ-a, bivša saborska zastupnica HDZ-a, majka poginulog hrvatskog branitelja viteza Mislava Turića, ujedno i predsjednica udruge Hrvatska žena. Gospođo Turić, dobra vam večer. Dobar večer, gospodine Bujanec. Pozdrav vama i vašim gledateljima i gostima, dakako. Čuli smo malo prije gospođu Ljerku Mintas-Hodak, koja kaže da će u subotu biti na prosvjedu. Ja sam se čuo sa gospodinom Rozalijom Bartolić. Bila je toliko sloboda da mi kaže da ćete i vi doći na prosvjed u subotu. Pa odmah prvo pitanje za vas. Zašto ste se odlučili podržati ovu inicijativu? Pa dopustite da vam odmah kažem na početku da je vrlo jasno da ovako sročena konvencija ne samo da nije u duhu demokršćanstva, nego je ona upravo nespojiva sa kršćanstvom uopće. To je razlog zašto se ja kao kršćanka, kao praktična katolkinja i kao majka i baka danas želim priključiti tom prosvjedu. Je li ovo vodstvo HDZ-a aktualno? Je li to onaj HDZ koji ste vi stvarali sa doktorom Tuđmanom i da je Tuđman poživio, bi li on dopuštao, sjećam se sad jednog njegovog govora, da neki žuti, zeleni i drugi vragovi nameću ovakve stvari hrvatskom narodu?
Pa čujte, već samim pitanjem ste i dali nekako do znanja odgovor našim gledateljima. Normalno da on to ne bi dopustio. Pa predsjednik Tuđman je upravo, evo suprotno ovom svemu što ovdje čitamo, na jednoj svojoj onoj poznatoj godišnjoj poslanici podržao od svih prijedloga koje smo mi kao zastupnici početkom godine davali da uđu u program vlade mjeru majke odgajateljice. I sad zamislite, tamo još 95. godine ušao je u zakon taj prijedlog koji smo evo mi dali neki zastupnici i ušao je zakon i zamislite kako bi se to odrazilo na demografsku situaciju danas da je on i proveden. On je bio samo formalno proveden u zakonu, ali nije proveden u praksi. Predsjednik Tuđman sigurno je gledao isključivo i prvo iznad svega nacionalne interese. A ja ovdje ih nažalost nikako ne mogu prepoznati i bio bih sretna da ih vidim. Naime, dopustite da stvari postavimo ovako. Ako zemlja nije u ratu, onda najbolji pokazatelji kuda ide društvo su obrazovanje i kultura. Zato bih ja sada samo nekoliko riječi zadržala na obrazovanju. Upravo me je posebno uzbudio jedan transparent koji se našao u javnosti na grudima ministrice znanosti i obrazovanja za Istanbulsku konvenciju. Naime, to pokazuje da nam kroz obrazovni sustav žele nametnuti rodnu ideologiju optužujući Hrvate usto i da ništa ne razumiju. Naravno, ona ima projekt kojim će nas naučiti kako treba misliti i kojim smjerom treba ići. Znači, prioritetna zadaća je globalizirati hrvatsko društvo uz slogane, mogu reći, bijesne negacije hrvatskog identiteta. Vidjeli smo to na skup za bolju Hrvatsku kad su nevladine udruge zapravo i iznjedrile aktualnu ministricu. U stvarnosti je zapravo tragično što su koalicijskom političkom nagodbom, evo to nikada predsjednik Tuđman ne bi napravio, hrvatski obrazovni sustav i sva hrvatska djeca su postala nečije vlasništvo, rekla bih, 1% stanovništva jer je tolika njihova podrška u javnosti. A to znači, djeca, mame, tate, djedovi, bake spokojno čekaju da im ministrica udahne vrijednosti iz parola anarhističkih okupljanja koja su slijedila nakon Hrvatske može bolje od proslave oktobarske revolucije na Filozofskom fakultetu do pokušaja preuzimanja Zagrebačkog sveučilišta pa i ostalih institucija. Eto, da Hrvatska može bolje potvrdila je sada i transparentom za Istanbulsku konvenciju. I gledajte sada, upravo ovih dana spasitelji, a danas smo to čuli nešto i na televiziji, spasitelji hrvatskog obrazovnog sustava koji su zato dobili monopol preko koalicijskog sporazuma, ovih su dana preko Ministarstva rada dobili 150 milijuna kuna za eksperimentalni program u 50-ak hrvatskih škola. I to za prvi, peti i sedmi razred. Možete li zamisliti da ide eksperiment u hrvatskim školama, a da nema ni definiranog niti cilja, niti sadržaja, to vam garantiram. Da kurikulum nije dobio pozitivne recenzije, da je posrijedi improvizatorski uradak jedne skupine čija rodočelnica nosi natpis za Istanbulsku konvenciju, a zapravo je to sve skupa samo PR. Gospođo, sad molim pažnju da vam nešto kažem. Od tih odobrenih 150 milijuna kuna, 90 milijuna će otići za priručnike, a 60 milijuna kuna će ići za obrazovanje učitelja, što je povjereno, molim vas na pozornost, British Councilu. A da. Hrvatske pameti nema nigdje. Jasno. E, i sad se postavlja pitanje, iz takve obrazovne obuke i građanske edukacije koliko će još proizaći konvencija? Moramo na to pripremiti i djecu i djedove. Gospođo Turić, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Zvaćemo vas u emisiju, pa ćete malo šire sve ovo obrazložiti. Vidimo se u subotu. Što drugo reći? Dobro, ja bih još samo jedan podatak. Ako znamo da u Hrvatskoj ima oko 50.000 udruga, onda znamo koji kaos se tu može stvoriti i kako je Hrvatska zapravo pustila jedan instrumentarij koji može srušiti i demokraciju i državu.
I jedno pitanje, tko može stajati u ispunu ovakve konvencije koju zapravo žele proglasiti dogma? Puče veza, da, nema veze. Gospođa Turić, hvala vam lijepa. Još ćemo i ugostiti gospođu Turić. Zanimljivo ovo sa British Council kod Putina, kojem čestitamo na pobjedi, i to spektakularno i u Rusiji, nema više British Council-a. Najureni su ti špijuni ovoga, van iz Rusije. Ali u Hrvatskoj mogu raditi šta god hoće. Ma, ono što je sporno, dakle, civilno društvo je važan demokratski alat. Ono je nastalo u Hrvatskoj nakon demokratskih promjena, dakle 90-ih godina. Ono nije postojalo za vrijeme komunizma, ono ne postoji u totalitarnom sustavu. Međutim, u Hrvatskoj je jedan dio civilnog društva stvaran zato da bi on bio politički alat. Dakle, jedan dio tih udruga koje su vezane bile za gospodina Šoroša, koje se financira iz proračuna Republike Hrvatske, one ne djeluju kao predstavnici hrvatskih građana, već oni funkcioniraju kao parapolitičke organizacije. Novac dobivaju od države, dakle oni se ne moraju kao druge udruge, kao na primjer naša udruga U ime obitelji ili ove druge udruge civilnog društva, financirati donacijama, jer one neprekidno dobivaju ogroman novac. A to će im Istanbulska konvencija dodatno osigurati. Druga stvar, ove udruge sve koje se sada bave, kao predstavljaju se da se bave zaštitom žena, sve su te udruge, na primjer, sudjelovale u rušenju, u kampanjama protiv gospodina Hasanbegovića. Dakle, te udruge su se pozicionirane politički. One su politički rušile jednog legitimnog ministra. Prema tome, što to znači? To znači da vi financirate udrugu i njezine zaposlenike zato da bi se oni bavili pomaganjem ženama, za to dobivaju novac iz proračuna, a oni onda organiziraju demonstracije protiv ministra jer nisu zadovoljni njegovom politikom. Prema tome, taj novac, kad bi ja znala da će taj novac, koji god da je, doći ovima koji su toliko ranjivi, to, ja bi prva bila za to, ali mi znamo da taj novac neće doći do žrtava. A istovremeno, u ovoj javnoj raspravi mi uopće ne razgovaramo o glavnim uzrocima nasilja. Glavni uzroci nasilja u obitelji su alkoholizam, ovisnosti, kocka, droga, dakle, veliki stupanj siromaštva. Dakle, to su uzroci nasilja u obitelji, a o tome uopće se danas ne razgovara. A kada su imali prilike reagirati, recimo, u slučaju gospođe Anastasije Tončike-Lalovac, onda smo vidjeli kako gospođa su... Gospođa Sarnavka, koliko se sjećam, rekla da joj ne može pomoći ili u mirovine, ako sam dobro zapamtila. Točno. Idemo sad na reklame. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Masažni gel od konoplje potražite u ljekarnama. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Gospođo Foretić, gospođa Turić kaže završio je Domovinski rat. Međutim, izgleda da Domovinski rat nije završio na svim poljima. Obranili smo se od agresije sa istoka, međutim, ostala je ova unutarnja agresija, a i dolazi neka agresija sa jednog dijela liberalnog trulog zapada. Što vi mislite o tome? Ja mislim da još uvijek traje Domovinski rat u Hrvatskoj, možda pisan malim slovom jer onaj veliki je, Bogu hvala, gotov. I taj se rat vodi na više fronta. Jedan je protiv pojedinca. Vidimo da se biološki određeno i znanstveno dokazano stajalište da postoji dva spola, binarni dakle sustav, želi zamijeniti sa nekakvim rodnim subjektivnim doživljajem sebe. Onda imamo rat na području obitelji, čemu je živi dokaz, evo što smo morali referendumom dokazivati voljom naroda da je brak može postati samo između muškarca i žene. I konačno žele nas posramiti time što se osjećamo kao Hrvati. Znači, duboko gaziti naš nacionalni identitet. I zapravo ta borba traje, ide sve dalje. A mi smo nekako tu previše tolerantni pod navodnicima i ne pružamo otpor. Trebamo taj otpor pružiti, reći da je tome kraj. Vidimo da je vlada okrenula leđa i vjernicima i crkvi, krivo interpretirajući namjerno i notorno činjenicu da je Istanbulska konvencija duboko kršćanska. I trebamo jasno ovim izlaskom i šetnjom dostojanstveno i ponosno reći da je gotovo kad mi kažemo da je gotovo. Vi ste
pročitali Istanbulsku konvenciju. Ali što kažete na ove... Ne, imam ja pitanje. Ali evo, postoje sad... Dr. Pavuna je govorio o novom božanstvu. To je mobitel, to je Instagram. Ja sam čuo nedavno jednu mladu djevojku kaže udat ću se preko Instagrama. Znači, dokle je to došlo. Ali na Instagramu se sad javljaju... neću sad nikog evo vrijeđati, bit ću pristran pa ću reći recimo fudbalerke, pa ovoga one su za Istanbul čule samo u turskim sapunicama, one nisu čitale o tome koji vi, ali važno je sad je to in biti protiv. Kako komentirate tu pojavu evo da o Istanbulskoj konvenciji, o nečemu što je ozbiljno, što je važno, što je pa i za znanstvenu raspravu i za političku raspravu, da sad svak si uzima pravo da to komentira, pa makar za Istanbul čuo samo u turskoj sapunici. Ja mislim da je to čisto pomodarstvo i zapravo vjerujem. Želim vjerovati da su te osobe dobronamjerne i želim vjerovati da nisu pročitali. Jer ako su pročitali i te osobe imaju djecu, onda zaista počinjem sumnjati u to žele li oni dobro svoje djeci ili žele biti pomodne čak i po tu cijenu da njihove djece ne bude dobro. Mislim da je američki nadbiskup sluga Boži Fulton Sheen rekao kakve su žene, takva će biti vremena. Tih žena je malo i one su glasne. Znači 5 žena, 10 udruga, ne znam koliko novaca. A nas je puno više. To što smo mi tiše ne mora značiti da nas nema. Majke koje imamo više djece, možda koje nemaju djece, ali u čežnju nose u srcu da djecu imaju i draga, su im učitelji, profesori, ljudi koji rade u prosvjeti, u medicinskoj službi, koji imaju bilo kakav doticaj s djecom, duboko su protiv ovakvih odredbi i rodne ideologije koje se njima promiče i vjerujem da će ovim prosvjedom, zapravo i našom brojnošću i žarom za našu djecu, znači nečim dobrim i pozitivnim, a ne nečime što je protiv, dokazati u kojem smjeru želimo da Hrvatska ide. Bili ste danas, doktorice Markić, bili ste danas, znam pouzdano, niste mi vi rekli, rekla mi je gospođa Ljilja Vokić, vidjela vas je na imendanu kod našeg kardinala Josipa Bozanića, ovim putem evo u ime Z1 televizije, redakcije Bujice i svih partnerskih televizija, želimo sretan imendan našem kardinalu. Također ja želim sretan imendan i predsjedniku udruge specijalne policije Josipu Klemu i svom punci Jozi Šegi u Vukovaru. Ovoga, malo privatiziramo emisiju, ali vi ste bili gore, doktorice Markić. Kako reagira crkva? Pa, gledajte, hrvatski biskupi, Hrvatska biskupska konferencija je 3 puta jasno rekla sada u ovih godinu i pol dana od kad je premijer najavio da bi on želio ratificirati Istanbulsku konvenciju, da se oni tome protive. Objasnili su zašto, zato je ona suprotna kršćanskoj antropologiji, zato što je rodna ideologija, će imati štetne učinke na djecu, na obitelji. Dakle, sve su objasnili 3 puta. Prema tome, njihova pozicija je jasna. Svi hrvatski biskupi su visoko obrazovani, doktori znanosti, ne samo da su vjerski autoritet, oni su isto tako intelektualci. I on njima da poručuje, hrvatski premijer, da oni nisu dobro shvatili da se u stvari u konvenciji nema rodne ideologije. Pa to je toliko nepristojno, ako ćemo tako reći. Pa u redu, vi imate, premijer ima svoju poziciju, ali tvrditi da nema rodne ideologije, a svako ko pročita dokument vidi da ima, i u krajnjoj liniji lijevo liberalne udruge, svi oni tvrde, evo HNS, Glas, oni tumače da ima rodne ideologije, da to nije problem, ili njima to je doista i nije problem. Ali htjela sam reći za prosvjed. Dakle, ja bih rekla da nama nije u prirodi da mi prosvjedujemo. Mi smo orijentirani na pozitivne događaje, na kao hod za život, da se nalazimo, da radimo. Da radimo stvari neke pozitivne. Mi, ovo će biti u stvari prvi prosvjed u koji su uključene udruge, jedan veliki dio udruga u Hrvatskoj i građana. Ja nisam nikad bila na nekom prosvjedu, moram reći. Bila sam na Slavlju kad su naši generali oslobođeni, bila sam u mnogim, ali nisam nekako, uvijek si mislim, pa treba konstruktivno graditi. Međutim, evo, rekla bih da su ovdje naše udovice i rekla bih branitelji prvi reagirali i dali nam svima poticaj da im se pridružimo zato jer su vidjeli da ovo doista, kako kaže kardinal Kuharić, ima istina od kojih se ne može odustati, ima linija s kojih se ne može otići. Dakle, dajte da vidimo, dragi gledatelji, vrlo kratko. Ima i onih koji su naravno protiv ovog prosvjeda, koji su za Istanbulsku konvenciju i koji govore s mržnjom, ali policija, iako u nekim drugim slučajevima rade svoj posao, ovdje nije odradila.
da vidimo kako jedna SDP-ovka, mislim da se zove Sandra Uranjek Varga, još k tome i profesorica, što bi ona napravila prosvjednicima? Profesorica hrvatskog jezika. Koliko budala ovdje ima? Ja dolazim ali kao Sotona da vas sve podsmekam dobrim rafalom. Treba sve vas u duboku jamu. Sandra Uranjek Varga. Markić, profesorica hrvatskog i književnosti iz Osijeka, naravno međuvremenu laže da su je hakirali profil, jer se prestrašila da ne završi u zatvoru. Ali za ovo bi trebala završiti u zatvoru, a lako će se dokazati da je nisu hakirali profil. Slika se s Milanovićem i rekla je da bi u jame, evo, vas, nju, vašu djecu, vjerojatno. Gospođu Misac Hodak, gospođu Turić. I sve koji bi išli na prosvjet. Pa, gledajte, za mene je doista problematično to. Mi smo postavili pitanje ministrici, poslali smo upit ministrici obrazovanja da očekujemo njenu reakciju na to. Nismo ju dobili, nismo ju čuli. Ako se sjećate u nekim drugim situacijama, je ministrica odmah reagirala. Prema tome, cijeli taj odnos tih dvostrukih kriterija gdje se stalno nastoji ušutkati jedan dio ljudi u ovoj zemlji. Zašto mi nemamo pravo da se priznaje argumente koje mi iznosimo, da se organizira jedna ozbiljna rasprava i da se vide koristi i štete. Zašto? Zato što je jasno kad se napravi analiza koristi i štete Istanbulske konvencije, da su štete mnogo veće nego koristi. Ajmo sad vidjeti još jedan put, jer Bujica to podržava, najavu za skup u subotu. Ovo je zapravo i glazbena podloga koju ćete čuti, je naš odgovor profesorici koja bi, kako kaže, ona je Sotona, znači ima Sotona da radi u Osijeku tamo. Ona bi podsmekala dobrim rafalom prosvjednike i strpala ih u duboku jamu, ali mi odgovaramo Thompsonovom pjesmom Samo je ljubav tajna dvaju svjetova. U život nek djeca krenu, čovjek nek voli ženu. Ja mislim da im to strašno smeta. Naročito ovo čovjek nek voli ženu. Oni se drukčije vole. Vole oni i sa pudlicama ljegat, ali o tome nećemo. Što vi kažete na ovaj naš odgovor, gospođo Foretić? Moje iskustvo studiranja Filozofskom fakultetu u Zagrebu, druženja sa drugačijim od sebe, koje zaista poštujem, i druženja sa onim militantnima koje evo, žele nam loše, govori mi samo jedno. Da među nama su ljudi koji osjećaju jedan duboki mir, koji nam nitko ne može oduzeti. Ja ovdje neću raditi spektakl, neću se derat, neću skidat majicu, ulaziti u njihovu udrugu, sve što je njima sveto, ne znam što bi to bilo, skidat grudnjak ili što ja znam, sramotit se tamo sebe i svoje roditelje, nego ću jasno, dostojanstveno i pravedno reći da želim bolje društvo za svoju djecu. Ako njih se očituje taj jedan nemir, ranjenost, jedna duboka tuga, mogu reći koja ih je pretvorila zapravo razmažena derišta koja samo hoće ono što oni vole i izvolite svi voli što ja volim. Tako ih ja gledam i želim im svako dobro i želim samo da se... Evo, mala digresija pa za kraj, gospođa Markić. Studirali ste na Filozofskom fakultetu. I profesor vam je između ostalog bio i kontroverzni Milorad Pupovac. Tako. Koliko puta vam je došao na predavanja, iako je primao plaću? Je li često dolazio na predavanja? Nijednom. Nijednom? Da. A primao je plaću? Ja ne znam to, provjerite. Evo još jedne teme. Za kraj, doktorica Markić. Evo, mi pozivamo sve koji smatraju da je za Hrvatsku loše da se ratificira Istanbulska konvencija, da dođu na trg žrtava fašizma u ovu subotu 24.3. u 11 sati. Okupit ćemo se kao građani, kao roditelji, u miru otići odšetat se do trga do Svetog Marka kako bi dali glas svima onima u Hrvatskoj i pokazali da nas ima mnogo koji se ne slažemo sa ovakvim nametanjem rodne ideologije i nepoštivanjem demokratskih principa. S time ćemo i završiti, dragi gledatelji. Ja sam eto mislio
također pozvati, pozvala je gospođa Markić, nikad jedinstvenije udruge, njih više od 30 okupljenih u inicijativi Istina o Istanbulskoj. Pozivaju vas u subotu u 11 sati na takozvani trg žrtava fašizma. Prosvjedna šetnja ići će, kao što smo rekli, do trga Svetog Marka. Tu su i brojne crkvene udruge, istinske nevladine udruge, braniteljske udruge. Dolaze ljudi iz svih krajeva Republike Hrvatske, dolaze ljudi iz Herceg Bosne. Nažalost, evo, imam informacije da neke lokalne organizacije HDZ-a pokušavaju opstruirati dolazak u Zagreb. Nemojte se dati obeshrabriti. Dođite u što većem broju, a Bog će dati i ljepše vrijeme. Iskreno se nadamo. Na kraju, poseban pozdrav upućujemo našim dragim prijateljima u Australiji, u Pertu, koji nas također gledaju. Pozdravljamo gospodina Vinka i dragu Tolja. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa. Nastavljamo s ovom temom i u srijedu, a imamo jednu veliku ekskluzivu u petak. Doviđenja.